sada radimo punom parom od ranih jutarnjih sati. Imamo 6 timova na terenu gdje se prevoze vreće sa čamcima od Košutarice prema Mlaki. Imamo ronioce koji dolaze za popravljanje nasipa. Vrijeme na terenu je jako hladno, osobito na rijeci gdje su udari vjetra i to dolazi još do ohlađivanja ljudi. Trudimo se pomoći koliko god možemo i koliko god bude trebalo, imamo još resursa ako dođe do neke veće potrebe.